Jedna posebna bilježnica, pomno izabranih korica i ukrašena najljepšim motivima, oduvijek je skrivala brojne misli, tajne i potajne želje vlasnika. Naravno, riječ je o spomenarima, kojih su djeca prije današnjih modernih iPoda, mobitela i tableta stalno ispunjavala i dijelila sa najdražim ljudima. Više od 85 spomenara, starih nekoliko stoljeća, izloženo je u predvorju Zagrebačke knjižnice. Posjetili smo ovu posebnu izložbu zanimljivog naziva Facebook naših baka. Od davnina su ljudi voljeli ostavljati poruke za sjećanje dragim i bliskim osobama. Kako prije nije bilo društvenih mreža ni SMS poruka, pisali su pisma, ali i spomenare, vrijedne bilježnice ispunjene zanimljivim crtežima, mudrim izrekama te posebnim i emotivnim stihovima. Simpatični bračni par već godinama ima zanimljiv hobi koji su odlučili podijeliti sa Zagrepčanima. Od prikupljanja vrijednih spomenara, kojih u svojoj kolekciji imaju preko 350, napravili su zanimljivu izložbu pod nazivom Facebook naših baka. Muzej spomenara je, dugo je se stvarao taj projekt. U biti, preko nekih 5 godina suprug Igor i ja skupljamo spomenare na raznim lokacijama, od buvljaka, sajmova, internet oglasnika, i ove godine smo rekli, ok, imamo ih zaista preko 300, sad je već ta brojka preko 350. Ajmo raditi izložbe, čisto da upoznamo javnost s njima i da jednostavno malo pokažemo građu koju imamo. Suprug je glavni krivac, slučajno surfao internetom, kao i sve dobre ideje u životu, slučajno se desila i ta. Našao je nekakav oglas za spomenar iz 1910. On inače piše reklame, pa ga je zanimalo što su ljudi pisali tih godina. I onda kad ga je otvorio, kupio ga je, otvorio ga je, osvojio ga je duh tog vremena i malo po malo se ta zbirka i kolekcija počela stvarati. Spomenari su dio odrastanja, jedan trenutak djetinjstva i bitan čimbenik kulture mladih. Ova vrijedna povijesna ostavština svjedoči o vremenu naših roditelja, baka i pradjedova, o udvaranju kojem su muškarci osvajali svoje simpatije i ljubavi, budući da su spomenare većinom pisale žene. Spomenari su u biti dio kulture mladih koja se čini da kad odrastamo malo smo ju zaboravili. Nama je u cilju očuvati tu kulturu, naravno spomenari su njima pripada i mjesto u povijesti, oni više ne postoje u ovom svom obliku i nama je cilj u biti očuvati i podsjetiti malo ljude kako je to bilo. Ljudi su, kad malo čitate te spomenare, kad malo čitate poruke, izgleda da je to sve bilo jako ozbiljno, s puno poštovanja, s puno emocija, puno ljubavi, puno savjeta, da je to sve bilo nekako intimnije, pa tu ima raznih poruka, čak ima i udvarača, kako su većinom vlasnice bile djevojke, tu ima i raznih obećanja od strane muških, naravno, tako da imaju tu nekakve tajne, skrivaju i tajne ljubavi i ostvarene ljubavi, tako da jedno zanimljiv materijal. Ove vrijedne bilježnice od davnina su bile prigodni pokloni, sjajnih korica s pozlačenim rubovima i različitih motiva. Djevojke su pomno razmišljale kome ga dati kako bi ostavio prigodan stih ili poruku zabilježenu u vremenu, a tada je to bila posebna čast. Kao što danas dobivamo, ne znam, laptop ili mobitel za neki Božić ili rođendan, nekad se dobivala ta posebna bilježnica, baršunastih korica, pozlačenih listova, znači jedne bogate opreme. I u nju su se onda upisivale poruke. Obično onaj koji je darovao spomenar je upisao neku poruku dragoj kćeri, dragoj prijateljici ili tako. Obično znači su to bili roditelji ili netko iz familije i oni su običavali ostavljati poruke, neke mudre savjete, neke smjernice za život. Zatim, te djevojke su vlasnice spomenara, su pomno razmišljale kome uopće dati taj spomenar da ispuni. Nije to bilo kao danas na Facebooku u Friendsi sa ljudima koje znaš i ne znaš. Ljudi malo kad gledate, to su zaista i fenomenalne slike i crteži tušem. Tako da zbilja se zamislite kako su to ljudi nekada radili iz prve, bez greške. Izgleda zaista savršeno. Iako spomenari imaju dosta sličnosti s današnjim Facebookom, poruke su bile intimnije. U kolekciji spomenara ovaj bračni par ima i najstariji spomenar koji datira iz davne 1839. Prošao je čak 2 rata i putovao kroz 3 države. Napisani krasopisom koji je danas već zaboravljen, pozlačenih korica i zanimljivog formata,
svakako predstavljaju bogato nasljeđe za buduće generacije. Znači, ovaj najstariji spomenar u kolekciji iz 1839. možete vidjeti da je to više kao neka drvena kutijica pozlačenih rubova i tu su se, znači, evo tu je malo ovako jedan motiv, tu su se spomenar se slagao u listovima, kutijica je sadržavala razne listove. Spomenar je vlasnik gospođe Lene, negdje iz područja Like, nismo još otkrili prezime. I u biti tu možete vidjeti kako je to nekada izgledalo. Ovako svakakve porukice, na svakakvim, evo na primjer, evo je neka sličica, na svakakvim formatima su se ostavljale. To su bili krasopisi koji su danas ovako, treba ih ponekad i dešifrirati, zanimljivi. Listovi su u bojama. I evo vidite kako je to sitno pisano i zaista onako zanimljivo za pročitati. Evo, ima nekakvih originalnih crteža, tako da ti spomenari, znači tu književnu notu nose i nekakvu likovnu vrijednost. I poznate osobe ostavile su trag u vremenu donirajući ovom muzeju spomenara svoje unikatne bilježnice. Budući da je to ipak dio intime podijeljen s posjetiteljima i zaljubljenicima u prošla vremena, ovi spomenari imaju posebnu sentimentalnu vrijednost. Do sad smo naišli na slikara Ivu Kalinu, dobili smo spomenar gospođe bake Sanje Piliš, zatim Tigrane Škrinjeć, koreografkinje, bake Lucije Danila Šerbeđije, balerina Marica Krupljanić. Znači, puno je tu ljudi i slavnih koji su se upisivali. Zanimljivo je da ovi ljudi znači, ovi spomenari koji su ovdje izloženi, većinom smo mi došli sami do njih. A ovi ljudi koji nam se javljaju sad, kako su krenuli izložbe, u biti cilj je bio da se izložbama i dođe do javnosti i da ljudi se sami mogu javiti da sačuvaju svoj spomenar. Znači, ovi ljudi koji nam se javljaju, znači, odlučili su da te tajne ipak više nisu toliko tajne, ali imamo još dosta ovako komentara sa strane i ljudi koji nam kažu da, ja imam svoj spomenar, ali nije za javnost, nije za gledanje, tako da vrijeme će svoje pokazati. Za oko nam je zapeo poseban baršunasti spomenar, a budući da krije predivne poruke i motive, odlučili smo zaviriti u njega. Ovaj spomenar je gospođe Majde Pabst, ona je bila operna pjevačica i tu, na primjer, evo možete se vidjeti nekakve slike naočitog momka u uniformi, vjerojatno on bio neka ili simpatija ili možda i odabranik. Evo lijepa je poruka koju je tata ostavio. Kaže, sav ti život bio Božić, anđeli te sreli svud, nikad soka suza pala, stezala ti sreća put. Samo kad u toj sreći imena se sjećaj mog, oj ti kćerko svoje duše, pratio te dobri Bog. Tvoj otac Vjekoslav Pabst, Rijeka, 1906. godine. Evo, imamo i cvijeća i raznih priloga, znači buketića koji su preživjeli, evo isto nekoliko lokacija, buketića cvijeća. Evo ga, ovo je slika gospođe vlasnice. Poruke i uspomene na davna prijateljstva, sretne i ostvarene ljubavi raznježile su i posjetitelje koji su na trenutak zastali i sa smiješkom promatrali zanimljive izložke, vrativši se na trenutak u djetinjstvo. Interesantni su i baš mi je ugodno iznenađenje ovaj način prezentacije. Slično ovome, samo smo pisali tako, prijateljice jedne drugima. Eto. Izložba traje do 10. rujna u knjižnici u samom centru Zagreba, stoga zavirite na tavane, u prašnjove stare kutije i skrivena mjesta doma, pa ako otkrijete spomenar svojih roditelja baka, možete ga donirati ovom muzeju. Ako ipak ljubomorno čuvate intimne poruke, barem na trenutak se podsjetite dragih ljudi koji su vam stihovima i ponekim zanimljivim crtežem izmamili osmijeh na lice.